Pozdrav. Pričat ću vam sada o nečemu što je u stvari nekoliko tema u jednoj temi i daću vam svježi primjer danas koji se meni događao, a radi se o tome kako se suočiti sa strahom i šta nakon toga u stvari slijedi. Šta se konkretno događalo? Suprug i ja inače nedjeljom znamo otići u saunu, to jako volimo i uvijek nam onda priskoče naše cure u pomoć da pričuvaju Leni. I ja svaki put imam nekakvu laganu nelagodu oko toga, makar i one super čuvaju i mislim stvarno to su već velike cure. Nekako se uvijek osjećam, malo me strah da se nešto ne desi i ne idem baš opušteno u saunu, makar to čim dođemo tamo zaboravim i uvijek bude sve savršeno u redu. Danas smo također krenuli, bio je krasan dan i mene jako, jako stegnulo u želucu. I takav me strašan strah u stvari obuzeo da mi je to bilo čudno. Znači nikad mi baš nije ugodno i lagodno, ali ovaj put me baš strašno bilo strah. I sjednemo u auto i ja kažem, pitam supruga, pa dobro, daj mi reci da li tebi isto tako ono uvijek nekakva nelagoda kad ostavljamo malinu. Ona sad ima 2 godine i 4 mjeseca, veli on, pa je. I sad vozimo se prema toj sauni i prolazimo pored otvorenog bazena i veli on, pa baš je danas krasan dan, mogli bi se i vratiti, ne? Pa možda ajde sa curom otići na bazen. I u tom trenutku onako zastanem i mislim to je ono bilo, gle, ono, svi moji strahovi se obistinjuju, možda on zna nešto što će se desiti, onako baš me to paraliziralo. I u tom trenutku kažem sebi, e, nećeš. Ja sam gospodar svog života, sad me je strah i idem se suočiti hrabro sa tim strahom. Dakle, ovako. Šta ja točno želim? Znači, ja preuzimam odgovornost za svoju želju. Šta želim? Da li želim ići sa curama na bazen ili za svojim suprugom u saunu? Ali, ono, rekla sam sama sebi, Bojana, budi iskrena sa sobom. To se sve odigravalo u nekoliko sekundi. I rekla sam sebi, želim ići sa njim u saunu jer sam non stop sa djecom, non stop sam sa malinom i smatram da, znači nam, da nam treba to naše zajedničko vrijeme i da se trebam ja opustiti. Ok, dakle tu smo. Donijela sam odgovornu odluku, ne idemo, ne vraćamo se nazad, idemo u saunu i vozimo se i sad ja sama sa svojim strahom i kažem ok. Dakle, preuzela si odgovornu odluku. I preuzimaš posljedice svoje odluke. Ali, dakle, to je ta odgovornost. Odlučila sam ići. I šta god bude, ja sam odlučila. I nema tu više okrivljavanja. Ali ja znam sada da je Bog uvijek na mojoj strani. To je sad bio sljedeći razgovor mene sa mnom. I da me Bog voli i da mi želi sve dobro i da mi nikad neće dati onu lekciju koju ja ne mogu nositi ili onu težinu koju ne mogu nositi i ne želi mi on loše. Zašto bi se nešto loše desilo mom djetetu kad me Bog voli? A i da se desi, on zna da ja to mogu nositi, on će mi pomoći u svemu tome. I to me smirilo. S druge strane, rekla sam sama sebi, ovo je idealna prilika da se suočiš sa svojim strahom. Predaj ga Bogu. I rekla sam Bogu, Bože, uzmi ga. Uzmi ga, njega više ne želim nositi, on mi više ne treba, ne želim svaki put iz početka prolaziti istu priču sa tim strahom. Uzmi ga i ja potpuno predajem svoje dijete, koje u stvari je meni dar, tvoj dar, tvoje ruke, jer ti najbolje znaš što je najbolje za nju. I ako ona toliko htjela doći na ovaj svijet, pa zašto bi ju još uzeo, toliko ima toga za ostvariti, pa ja još imam toliko toga za ostvariti. Zašto bi me učio na tako težak način, kroz gubitak? Ako si meni dao dar života, onda ja sad svjesno odlučujem uživati u tom daru života. I ja sam tako u razgovorima sa sobom samo osjećala kako se moja vibracija diže i kako strah lagano nestaje i kako me obuzima sreća što idemo u saunu. I došli smo tamo i bilo je zaista onako predivno vrijeme i
To je veliki kompleks sauna i vani ima i bazene i onako predivan vrt i sve. I onako legli smo na ležaljke nakon prve saune i na ono sunce i upijala sam tu toplinu sunca u svoju kožu i ono potpuno uživala. I u tom trenutku mi je palo na pamet u stvari što je moj osnovni problem i čemu i zašto je bio taj strah u stvari. Ja sam shvatila da ja sebi ne dozvoljavam užitak ako ga ne odradim. Dakle, ne mogu uživati ako nisam sve učinila da namirim i djecu i da ne znam i snimim videa i da doma očistim i da skuham i da sve pripremim. Dakle, nisam si dozvolila užitak sam po sebi. Inače, nisam taj tip, nego sve moram zaslužiti i odraditi. To mi je sjevnulo onako kroz glavu da nisam mogla vjerovati da mi je takvo uvjerenje u stvari bilo prisutno u meni čitav moj život i da ja koja učim druge svemu tome nisam to u stvari detektirala i shvatila kod sebe. I onda sam shvatila veličinu ovog straha u stvari koje sam osjećala svaki put za malenu, koja me uvijek u stvari, taj strah je u stvari proizašao iz krivice, jer eto, uzela sam nešto za sebe, a možda nisam to zaslužila ili to odradila ili sve napravila, ne znam, da to smijem sebi uzeti. I tada sam shvatila da mi je život dan kao dar, i da ne moram ništa zaslužiti da bi mi bilo lijepo i dobro. Smije mi biti lijepo i dobro i bez da zaslužim i neću biti kažnjena ako uživam. Smijem uživati, neću biti kažnjena i ne moram odraditi. U stvari, moj život je dar i Bog me voli i daje mi da uživam i bez da to moram zaslužiti i zaraditi. To je bila ogromna spoznaja. To je bilo meni su suze na oči došle od divote te spoznaje, od tog oslobođenja koje sam u tom trenutku osjetila. Ja znam da je to, da je to znači ja znam da je to tako, ali očito ja to u sebi nisam do kraja osjećala. Znači, ja sam sad dobila spoznaju na razini svoje duše, ono, kao potpuno iskustvo, ne kao znanje. Dakle, ja sam znala da to tako treba biti u životu, ali nisam bila toga svjesna na iskustvenoj razini za samu sebe. I onda, u stvari, svega toga, vidite šta znači, u stvari, suočiti se sa svojim strahom. Kada se suočimo, prije svega se straha riješimo, to je prva stvar, a nakon toga dolaze darovi. Dolaze darovi da vidimo šta u stvari stoji iza tog straha i da se kroz to ne samo da se oslobodimo straha, nego i nekih uvjerenja koji nas koče u tome da doista živimo sebe u svojoj punini. Dakle, strah služi samo tome da nestane, ne da nas plaši, da nas straši, nego da nestane. Da bi nestao, moramo ga prihvatiti i reći da strah me je, da nelagodno se osjećam i krenuti mu u susret uz Božju pomoć. Znat da smo dobili život na dar i da nam sve dolazi što možemo nositi, ništa više od toga i da trebamo preuzeti odgovornost za svoj život i odgovorno donositi svoje odluke uprkos i unatoč strahu. I odgovorno se suočavati sa tim strahom jer onda slijede blagoslovi. Ne morate se bojati straha jer strah je samo jedna tama koja vas priječi da vidite svjetlo svoje duše. Svaki put kad uđete u tu tamu i kad upalite svjetlo, vidit ćete blještave sebe. Eto, nadam se da vam je moje iskustvo pomoglo. Sa ljubavlju vam ga dijelim. Ne zato da vam pokažem svoju slabost, nego kroz to mislim da se vidi da i oni koji se zovu učiteljima ili koje drugi zovu učiteljima, da također imaju svoje demone i da također ulaze, znači da ja ono što učim vas, u stvari živim u svom životu. I vama tako, evo sad vam kažem, suočite se sa svojim strahovima, jer
strah vas neće pokoriti, nego ćete kroz to vidjeti svjetle sebe u svojoj punini. Eto, hvala što me pratite. Lijepi vam snovi.